Dobar dan, poštovani učenici osmoga razreda. Danas ćemo raditi jedan mini projekt na temu ugljikohidrati. Ostvarit ćemo sljedeće ishode. Uočava strukture molekule ugljikohidrata i povezuje s njihovim makroskopskim svojstvima. Kritički razmatra upotrebu tvari i njihov utjecaj na čovjekovo zdravlje i okoliš. Uspoređuje različite izvore energije na temelju njihove energetske učinkovitosti, izračunava empirijsku formulu spoja na temelju poznatih masinih udjela elemenata u spoju, izvodi pokuse u okviru koncepata tvari i njihove promjene. Predavač je Mihajla Vrbnjak-Grđan. Kada ćete gledati ovaj video, zaustavite ga kada odrađujete određene aktivnosti ili pišete važne bilješke. Pa krenimo. Tvrdi bomboni i lizalice imaju strukturu tekućine. To znači da su molekule šećera, boja, aroma i voda međusobno homogeno izmješani kao u otopini. Dok se pri izradi bombona pazi da ne dođe do kristalizacije šećera, mi ćemo postupiti upravo obrnuto. Naime, pokušat ćemo napraviti krupne kristale šećera. Pa je u našem mini projektu istraživačko pitanje kako nastaju krupni kristali šećera. Mini projekt ćete provesti na način da ćemo prvo izvesti pokus. Nakon što izvedete pokus, napišite izvješće. Izvješće treba sadržavati cilj, plan rada, metode rada, rezultate, odgovore na pitanja, zaključak i morate navesti korištene izvore znanja. Istražite i odgovorite na sva pitanja, a pogotovo na istraživačko pitanje. Kako ćete izvesti pokus? Pa kao i za svaki pokus, prvo je potrebno pripremiti pribor i kemikalije. Za ovaj pokus potrebna nam je staklenka koja se koristi za konzerviranje povrća, primjerice za konzerviranje krastavaca. Metalni lonac, veličine takve da staklenka koju ste izabrali stane u njega. Drveni štapić za ražniče, kupovni šećer i voda. Koristite bijeli kupovni šećer. Ali ako želite, pokus možete ponoviti i sa smeđim kupovnim šećerom, pa ćete onda na kraju usporediti kristale dobivene od bijelog kupovnog šećera i kristale dobivene od smeđeg kupovnog šećera. U staklenku koju ste izabrali, prvo ćete staviti 200 g kristalnog šećera i 50 ml vode. Tu staklenku zajedno sa smjesom stavite u lonac s vodom. U lonac stavite toliko vode da kad se stavi staklenka, ona bude gotovo cijela u vodi. I pripazite da voda koju ste stavili u lonac nikako ne prelazi rub staklenke. Lonac sa vodom služi nam kao vodena kupelj. Lonac zajedno s vodom i staklenkom stavite na štednjak i zagrijte do vrenja vode. Istodobno žlicom miješajte sadržaj staklenke sve dok se sav šećer ne otopi. Šećer je jako topliv u vodi i kad se sav šećer otopi, lonac zajedno sa staklenkom i pripadnim poklopcem ostavite na mirnome mjestu da se spontano ohladi. Tek kad se u potpunosti ohladi i lonac i voda i staklenka sa sadržajem, nastavite raditi pokus. Kad je sve ohlađeno, prste umočite u sirup i njima premažite drveni štapić za ražniče. Na vlažene dijelove štapića lagano posipajte kristalnim šećerom. Tek toliko da se par kristalića uhvati za štapić. Osušite namazani štapić, a potom ga uronite u sirup od šećera. Pratite i bilježite promjene tijekom desetak dana.
Nakon što ste dobili kristale šećera, napišite izvješće. Navedene su smjernice za pisanje izvješća. Dakle, svakako u izvješću napišite kojoj skupini ugljikohidrata pripada kupovni šećer. Također navedite koja vrsta smjese je u staklenici prije zagrijavanja u vodenoj kupelji, a koja nakon zagrijavanja. Također je potrebno napisati iz kakve otopine kristalizira šećer. Kristalizira li iz nezasićene, zasićene ili prezasićene otopine. Usporedite kristale kupovnog šećera s dobivenim kristalima. A ako ste napravili i kristale od smeđeg šećera, onda usporedite sve te kristale. Sada kada ste napisali izvješće, slijedi vrednovanje. Kako ćete vrednovati svoj mini projekt? Koristite analitičku rubriku za vrednovanje mini projekta. Svoj projekt možete sami vrednovati, a možete vrednovati i na način da zamijenite izvješće svog mini projekta sa izvješćem nekog od kolega, pa ćete načiniti vršnjačko vrednovanje. Dakle, vaše izvješće treba sadržavati sve navedene sastavnice, a razine ostvarenosti kriterija mogu biti izvrsne, odgovarajuće ili u razvoju. Po sastavnicama odredite kako ste ostvarili određene razine kriterija. Bodujte ih. Također to možete napraviti i izvješću kolega iz razreda. Ovu analitičku rubriku mogu koristiti i učitelji. Učitelji navedenu analitičku rubriku za vrednovanje mini projekta mogu koristiti za formativno vrednovanje, ali i za sumativno vrednovanje. Ako će sumativno vrednovati vaš mini projekt, oni će bodovima dodijeliti i ocjenu. Sretno pri izradi kristala od šećera. Nadam se da ste uživali. Pozdrav, dragi osmaši!